Finansijski izvještaj o poslovanju Spoljnotrgovinske komore BiH u toku ovog mandata, dakle od 2014. godine, ni jednom nisu razmatrani na sjednicama Savjeta ministara, a sumnju da se u komori provode kriminalne radnje iskazao je BiH delegat Mario Karamatić. Ja sam uvaženom ministru Šaroviću postavljao izaslaničko pitanje je li Vanjsko-trgovinska komora dostavila to izvješće. Od njega sam dobio dogovor da možda jeste, da možda nije, da nije sigurno, ali da će sigurno dostaviti, otprilike to tako glasilo. Prema zakonu o spoljnotrgovinskoj politici BiH, Spoljnotrgovinska komora je dužna dostaviti godišnji financijski izvještaj do 31. marta kalendarske godine. U komori to i potvrđuju. Sva izvješća koja dolaze, odnosno koja trebamo podnositi, mi podnosimo. Kontrola smo imali bezbroj, znači bezbroj kontrola. Ali ja uvijek stojim i pozivam da dođu ponovno u kontrolu. Da rade svi ko što mi radimo, sve bilo super. Na kojoj sjednici će biti razmatran financijski izvještaj i zašto je došlo do kašnjenja, još uvijek se ne zna. Ne znam, nadam se uskoro o tome će odlučiti predsjedavajući koji predlaže dnevni red za sjednice Savjeta ministara. Mislim da je to običajna procedura da bi to trebalo mi ministri uskoro da vidimo na svojim stolovima i da o tome raspravimo. Nadam se zaista da će to da bude u što skorije vrijeme. U Vanjsko-trgovinskoj komori tvrde da oni to financijsko izvješće dostavljaju, a ono se od 2013. nikada nije našlo na dnevnom redu vijeća ministara, niti je ikada razmatrano. Znači, ovdje se ne radi o sitnim novcima, ovdje se radi o multimilijonskim iznosima. Dok Karamatić tvrdi da je Spoljnotrgovinska komora parazitska institucija, da uzima novac i na detašmane, te da je neophodno izvršiti inspekcijski nadzor, čelni ljudi komore odgovaraju da on neistinama želi ostvariti svoje političke ciljeve. Taj inspekcijski nadzor nikada nije proveden, znači to je samo jedna kap u moru. Kajem, smatram da se ovdje radi o više milijunskim utajama. Igre. Pa nije, može biti ucjena neka. Nikad ja ne mogu doći sebi što je to. Da li se u Spoljnotrgovinskoj komori obavljaju financijske malverzacije i kriminalne radnje i te da li iza svega stoji jaka politička pozadina, znači se tek kada financijski izvještaj dođe na dnevni red Savjeta ministara.